Na sceni Hrvatskoga doma Vukovar u programu Dječje srijede premijerno izveden mjuzikl Zorana Cikovca Ježeva kućica. Tekst je nastao prema poznatoj istoimenoj pjesmi Branka Čopića, uglazbio ga je Cikovac koji je i redatelj predstave te izvođač, a u pjevanju mu pomaže Mario Krajinović, član Vukovarskog orkestra Subkultura. Bilo je vrijeme da Ježić u mojoj verziji, a ima ih nekoliko u Hrvatskoj, siđe s police i krene na pozornicu. Vrlo sam radostan što će priča konačno zaživjeti, a tako malo je nedostajalo da nikada ne ugleda svjetla pozornice. Ježurka može pjevajući krenuti virtualnom šumom u našem vukovarskom kazalištu. Poznatu dječju priču Ježeva kućica večeras ćemo čuti pjevanje i poslije toga istu priču ćemo crtati. Znači, uživat ćemo ono 100%. Druga stvar koju imam potrebno naglasiti da je ovo naš vukovarski proizvod, znači autor glazbe na tekst Branka Čopića je naš sugrađanin Zoran Cikovac. Odslušane predstave, odnosno priče u foajeru sudjeluju u radionici zajedno sa svojom djecom. Hoće kući svojoj, hoće domu svom. Kućica moja, kaže Ježiš, najljepši raju. Kućica moja, jedini raju. A Ježiš te doda, ostane svom. Ježurka može pjevajući krenuti virtualnom šumom u našem vukovarskom kazalištu. Izjavio je Cikovac i pojasnio na koji je način nastajao sadašnji mjuzikl, čije je nastajanje počelo još davne 1975. godine, kada je dobio zbirku pjesama Branka Čopića. Pjesme je uglazbio, snimio na studijskom magnetofonu, te audio kasete čuvao u kući. Nisu stradale ni u Domovinskom ratu. Ja sam napravio glazbenu pratnju i sa gitarom u ruci ja to izvodim, znači glazbena pratnja ide, ja sviram gitaru i pjevam, s tim da sam došao na ideju da te pjesme od kojih se sastoji Ježeva kućica ne bude iz jedne pjesme u drugu, što bi moglo možda biti monotono, nego sam došao na ideju da između tih pjesama one glavne rečenice koje karakteriziraju sljedeću pjesmu koja dolazi, da ih pročitam, da ih kažem, tako da uvedem publiku, da ih uvedem u tu atmosferu sljedeće pjesme. I to se pokazalo jako dobro. Pitali smo kojim je uzrastu namijenjen njegov mjuzikl. Ježeva kućica namijenjena svim uzrastima. Iako je priča koja izgleda kao da je dječja, to je jedna vrlo ozbiljna priča koja ima veliku pozadinu. Glazba koju sam ja napravio je u jednom blagom soft rock ritmu, znači glazba je živahna, vedra, puna solo dionica, pjevanja, jako je mogu slušati i odrasli bez onog baš samo dječijeg štimunga gdje bi samo djeca prihvatila recimo takav način sviranja. Cikovac priprema i drugi mjuzikl koji namjerava izvesti u Hrvatskom domu u prosincu. Skladao ga je prema vlastitoj knjizi Miris grožđa u izdanju Matice Hrvatske, a nazvao ga Hajde tata napiši pjesmu sinu. Unuk Bakin već je porasto i uzrelio je dobi i ponovo se nalazi u svojoj prvoj sobi.
ozbiljan je uzor su mu mama i tata. Taj musical sam radio gotovo 9 mjeseci, jer sam prvo morao da proučim sve ono što animacija i umjetna inteligencija danas čovjeku omogućava. I ja sam prema svojoj knjizi napravio tekstove pjesama. Opet je bila inspiracija Ježeva kućica, jer ja sam došao na ideju posle Ježeve kućice, zašto ne bih ja napravio neke svoje riječi, neke svoje stihove. I onda sam prema knjizi Mir iz grožđa složio sam priču o malom dečku koji je nažalost morao da zbog ratnih uvjeta napusti svoju kuću i brinuo se šta će biti s njegovim konjićem, jer je čuo da je kuća srušena, da ima rupa na plafonu, na krovu, i on se brinuo o tome. I sad sam ja kroz tu dječju priču, maštu, to jest brigu što će biti s njegovim konjićem, ispričao u stvari jednu priču o nama koji smo bili na neke vrste izbjeglice, gdje smo tražili svoj dom u tim ratnim uvjetima, što nije bilo lako, a posebno našem sinu, jer znate, mi smo sjeli u auto i krenuli nikuda. Nismo znali uopće kuda da idemo, samo smo morali otići iz grada jer je to bilo nepodnošljivo. I kad smo putovali tako par sati, pita sin: a tata, a kad ćemo stići? Ja mislim, kad ćemo stići, ne znam samo kuda idemo. Nakon gotovo 7 godina smo stigli stvarno opet nazad kući. Hana Jakovac nakon mjuzikla je vodila likovnu radionicu na temu Ježeve kućice. Dobar večer, cijenjeni gledatelji. Emisiju počinjemo povijesnim gostovanjem Zagrebačke opere u Beogradu. Ostanite s nama. Ovacije beogradske publike nakon izvedbe opere Eros onoga svijeta u Narodnom pozorištu. Museums Maybe, nova platforma koja okuplja 11 jedinstvenih zagrebačkih muzeja. Ježeva kućica oduševila najmlađe Vukovarce. Najmlađi Vukovarci uživali su večeras u glazbenom recitalu Ježeva kućica prema istinama priči Branka Čopića. Dio je to dječje srijede u sklopu koje se jednom mjesečno održavaju programi za najmlađu publiku, a sve to kako bi se mladi približili kazalištu. Djeca su uživala slušajući svevremenu priču prezentiranu na drugačiji nov način. Ovo je sad jedan soft rock, pravi rock za djecu. To mora biti onako njima ugodno. Za djecu je ovdje pripremljeno nekoliko postaja kako bismo ponovili zapravo cijelu priču, kako bi djeca vidjela kako izgledaju glavni likovi priče. Hvala što ste bili u Zvijesti iz kulture, dragi gledatelji. Do sutra. Laka vam noć. Vi znate nešto o Ježiću? Da. Znate, ti čujemo.
Evo moje priče o nastanku ježeve kućice. Sve se odigralo u mojoj sobici koja se nalazila u dvorišnom prostoru naše kuće na trgu Drvena pijaca broj 9. Da budem još precizniji, točno ispod visokog zemljanog Milovog brda s kojeg su uredno se spuštali bršljani i razne viseće biljke. Bilo je to 1975. godine. Ja sam bio student ekonomije, a moji roditelji prosvjetni radnici. Radili su u osnovnoj školi. Otac nastavnik, majka učiteljica. Tamo negdje polovinom 70-ih u njihovu školu naišao je vrlo vješt prodavač knjiga. Nudio im je razna izdanja. Bile su to zbirke dijela poznatih autora, lijepo ukoričene i na kredit. Nije loše imati u kući na polici sabrana djela Ive Andrića, A.G. Matoša i drugih. Za mene je bila vrlo zanimljiva zbirka romana Branka Čopića, jer se među tim romanima našla i zbirka njegovih pjesama. To su bile pjesme pod nazivom Tri pisma, unukino, bakino i dekino pismo, koje su me odmah opčinile krasnim stihovima. Nakon par dana sam poželio to uglazbiti i pjevati, što se i dogodilo. Nekako u to vrijeme sam imao mali samostalni koncert u našem dvorcu Elc s recitatorskom sekcijom DAS, to je dramski amaterski studio. Tu sam uz ostale svoje pjesme izveo i tri pisma.
Bilo je to vrlo uspješno, pa me kreativna mašta nakon pročitane Ježeve kućice potaknula da uglazbim i tu priču. Imao sam studijski magnetofon koji me je također inspirativno poticao da pravim pjesme. Jednog ljetnog popodneva oko 15 sati otvorio sam knjigu s pjesmama Ježeve kućice, upalio magnetofon i krenuo sa uglazbljivanjem svake pojedine pjesme. Oko 18.30 sve pjesme su bile pohranjene na moj magnetofon. Bilo je to veliko nadahnuće. Za 3,5 sata sve je bilo gotovo. Odmah sam otišao u najbliže dječje kazalište u Osijeku i ponudio im sav materijal. Ocijenili su rad kao jako dobar i vrijedan, ali sami nisu znali kako bi to pretočili u dječji glazbeni igrokaz. Nisam ih puno pritiskao da Ježića postave na scenu, nego sam traku s pjesmama arhivirao i to je tako ležalo godinama na polici, dok nije pročelnik za kulturu gospodin Josip Paloš inicirao da se to izvede u Hrvatskom domu. Eto, to je kratka priča o nastanku Ježeve kućice. Jure slažno kad cilju svom, kuda god prođu prasak i lom, pristigli ježa glede on stade kraj neke stare bukove klade. Davna i gluva, prostika u njoj, odličića suva, tu Ježić uče, pliva u sreći, šušti i pipa, veliče leći, namesti krevet, od pelja duši, sednu pa leže, noge pruži, sam plažen sreća, niže bez broja, kućico draga, slobodo moja, palato divna, drveno svoda, kolevko mega, lista to hoda. Ostati tebi, ni za što ja te menjao ne bih, u tebi živim, bez brige straha, i branit ću te do zadnjeg daha.